Dobro večer, moj ime je Balin Tvarga, danas je 2.12.2019. godine i molio bih da mi napišete da li se čujemo. Evo, u Bosni se čuje, Sloveniji isto, Švedskoj, Zagrebu, Mađarskoj, Vojvodini, Beogradu, Osijeku, odlično. <clears throat> Evo je opet Mađarska, opet Osijek. Oliver, mak, mislim da je Sjeverna Makedonija. Pavle, Beograd, odlično, super. Evo, zakoračili smo u prosinac, međunarodno decembar 2019. Zadnji mjesec ove godine. Vidi se da je bilo pomaka u svemu. Vidjeli smo koliko je Skyway napravio u zadnjih nekoliko godina. Evo još 4-5 mjeseci pa smo 4 godine investitori u ovom, ovom fenomenalnom projektu nazivom skyway Way ili Nebesni put. I evo prije nekoliko tjedana smo se sa nekima vidjeli u Zagrebu, Rijeci, sada u petak u Budimpešti sa mnogima od vas, Subotici, Beograd i tako dalje. Evo iz Lazarevca isto se čuje i Jana iz Slovenije. Super, kečke me da, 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 je. Odlično, veza je dobra. Mirapolis radi, služi svrsi, to je dobro. Mi napredujemo, putujemo, radimo. Evo sada će doći oni naši božićni novogodišnji blagdani, praznici. I još treba tih 15-20 dana iskoristiti da informiramo ljude. Javi, 5.12. su nam javili da se sprema sljedeća 14. faza. To je predzadnja faza u ovome našem projektu. I još imamo dakle tri dana da, ali ima, ima taj slajd u prezentaciji pa ćemo ponovo pred kraj i pokazati. 3 dana po ovoj fazi 13.3 da se kupi paketi udjela koje možemo kasnije na burzi iskoristiti kao dionice ili ako želimo možemo ih prodati ili dobivati dividendu od ovih projekata. Ovaj zadnji video koji sam pustio prije prezentacije je nova informacija da je ovi dana dovezen jedan novi stroj koji po kompjuterizirani stroj za obradu raznih materijala. To znači sa milimetarskom preciznošću se mogu izrađivati razni dijelovi. Vi znate da je danas 3D tehnologija Izuzetno važna u proizvodnji. I postoje takozvani 3D printeri ili NCN uređaji koji su još novija generacija 3D printera i na taj način se puno brže može obraditi i izraditi pojedini dio jer ova vozila i ova konstrukcija što Skyway ima, ovu tehnologiju, zahtjeva jako preciznu i obradu, zato i postoje mnogi japanski strojevi, američki strojevi koje je naš junitski naručio u Minsku tvornicu, <clears throat> i na taj način doprinio i kvaliteti, ali i brzini izrade. I s tog razloga su, evo, na današnji dan, prije tri godine, kada su predstavili prvi Unibike, od tada certificirali i izradili 11 potpuno novih vozila. To nije neka nova bicikla, novi automobil, nego potpuno novo vozilo koje sa ovom tehnologijom nije postojalo na svijetu. Dakle, jedna nova era, nova evolucija, nova tehnologija i iz tog razloga je potrebno i više vremena da se to sve napravi, ali, evo, zahvaljujući ovom tehnologijom, mislim da je Skyway došao u pravo vrijeme, da se može napraviti tehnologija, izgraditi i staviti van na tržište. Skyway financiranje je zamišljeno da se financira sa malim investitorima i oni su u šestom mjesecu 2014. pokrenuli jedan sistem crowdfunding i na taj način došli do prvih investicija sa kojih su mogli osnovati kompaniju, rezervirati u Marini Gorka u Bjelorusiji jedno zemljište, 36 kvadrata, na 90 godina je to rezervirano, zakupljeno, a evo kao što vidimo danas, preko tisuću zaposlenih visoko kvalificiranih stručnjaka radi sa našim osnivačem Skyway-a, inženjerom Anatolij Eduardović Junicki, koji sada ima 70 godina i koji vodi kompletan ovaj program. On je često na relaciji Minsk, Moskva i Dubaj i tako da nadgleda znači sve to. Crowdfunding investicija funkcionira na taj način da postoje organizacije ili same kompanije organiziraju, pa čak i za Skyway postoje tri kompanije koje su se svaka ponaosob pokrenule sakupljanje sredstava. Investitor kada investira u jedan program, njemu je nema nikakvih ostalih obaveza, nego sačekati da se taj program sa tim prikupljenim novcem ostvari i da se počne dobivati profit. I na taj način u našem slučaju dividenda i e, dionice se mogu prodati. Evo sada u zadnjem webinaru je maslo naglasio da će dividende biti prvi oblici dobiti. Dakle, oni koji još uvijek vjeruju da se dividenda može isplatiti samo ako je kompanija na burzi, to nije istina, jer postoje mnoge kompanije koje isplaćuju, koje nikada neće ni ići na burzu, a isplaćiva će dobiti ili dividendu. Možemo to nazvati kako želimo. Ili premije, znači, svejedno je kako se to zove. Tako da je najavljeno da od dobiti 2020. sve što se ostvari 20% neto dobiti isplati investitorima u obliku dividendi u 2021. godini, a to će biti negdje početkom, možda četvrti peti mjesec 2021. To će isto jako brzo proći, tako da ćemo moći osjetiti, znači i i tu dobit. U našem slučaju investitor može napraviti jednu besplatnu registraciju u Skyway Capital koji prikuplja i organizira, sada već gotovo 400 tisuća ljudi u čitavom svijetu, i taj novac se prebacuje u ta sredstva u GTI, to je matična kompanija koja investira u razvoj, proizvodnju, ispitivanje i promociju na raznim svjetskim sajmovima i na taj način, dobivena tehnologija odnosno proizvod se plasira na tržište, prodaje se, gradi se i kasnije sa e, samim e, vožnjama e, ljudi putnika koji će koristiti ove usluge će se isto dobivati znači dividenda. Tako da je naglašeno da će sada dividende biti nešto manje u početku jer se dobiva samo od prodaje, ali kasnije kada se povrati uloženi kapital, tako će i ovi projekti postati profitabilniji i donosit će puno više dobiti nego, nego na početku. Evo dakle, 5. decembar, odnosno prosinac, krećemo u 14. fazu, po riječima Solara Frantešeka to bi trebalo biti gotovo tamo negdje do petog mjeseca iduće godine i onda da se uđe u 15. fazu. Tako da oni su najavili da će to biti ne skraćena, nego da će se sufinancirati sa većim investitorima. Postoje mnogi veliki investitori koji bi htjeli otkupiti, ali oni stvaraju svoje uvjete, žele se uplitati u način rada, jednostavno Unitski ima od početka taj jedan e, svoj otpor da ne želi e, da njegova tehnologija e, da, da drugi odlučuju o njegovoj tehnologiji tako da ostajemo tako i iduće godine do kraja iduće godine kada mi budemo putovali u dubai onda ćemo već imati ovu tehnologiju financiranje završeno ako ne i prije. Dakle, Tako da je teoretski svašta moguće. Teoretski je moguće čak da iduće godine kompanija kaže mi zatvaramo financiranje na ovaj način i sada želimo jedan dio staviti na burzu. Dakle i to je isto moguće. Ali realno za je da će kompanija ostvariti više profita da izgradi nekoliko projekata iduće godine i da onda izađe na burzu. To je i nama bolje, jer tada je manja šansa za volaritet da se cijene dionica na burzi da nemaju taj usponi pad, nego da bude stabilno. Nama je najvažnije da, budemo sta, da imamo stabilnu dionicu koja će nam osiguravati jednu sigurnu investiciju i da znamo da možemo računati na, na tu cijenu. Ako vi imate 100.000 dionica, da znate da će to vrijediti 100, 110, 120.000 u sljedeća tri mjeseca i na taj način onda možete e, isto tako kalkulirati. A loše bi bilo da sada izađe van na burzu sa 1 dolar i da onda za mjesec dana padne na ne znam, 30 ili 50 centi, a to nikome nije u interesu. Jel? To ne znači da bi firma imala neke gubitke da ne bi mogla raditi, ona bi nastavila, ali investitorima ne bi bilo dobro. Znači u cilju e, saču, e, sačuvanja investitora da ne prodaju dionice. Cilj je da dionice idu prema gore. Evo kako da, vidi, da vidimo kako je išlo do sada, iako još nismo na burzi. U petoj etapi je bilo, bio diskont 1 ja naprema 200, i tada ste dobili cijenu udjela po 0,0024 dolara, a sada u 14. fazi za 3 dana, će biti prosjek 1 ja naprema 25 do 1 ja naprema 50. To znači da će biti 4 centa. Onaj koji je investirao prije nekih peta etapa je bila kraj 2015. godine i sada on ima povećanje od 1667%. Ja se slažem da je to zaključano sada trenutno. Iako oni prvi 5000 investitora su mogli to pretvoriti u tokene, pa onda kasnije i u dolar. Znači dana je već jedna opcija i 5000 ljudi je imalo šansu i mogli su svoje dionice prodati. I pazite sada, to je bilo možda 1200-1300 posto. To je odlično. To je za 3 godine 4 fantastična dobit. Ako imamo 100% do dobiti godišnje, to je već jedna jako, jako velika brojka, neusporediva sa držanjem novca u banci gdje danas ne možete pokriti inflaciju ako nemate milion ili više eura u banci, pa se posebno dogovorite, jer normalno oročenje u bankama je tu 1, 2, 3%, ako negdje dobijete u Europi, to je dobro. U Švicarskoj već ste u minusu, znači, Banke ne, ne daju više takve kamate kao što je to bilo ne, nekih 60, 70 pa čak i 80 godina. Jel? Oni stari oni znaju o čemu govori. Nekada se moglo staviti novac u banku, pa ako ste imati, imali jednu veću sumu, prodali ste kuću ili neku zemlju, mogli ste živjeti od kamata, a danas to ne možete. To je nemoguće i to nam je svima jasno, jer i sam sistem i ekonomija potiče da vi investirate negdje. Ja uvijek govorim, ne treba investirati na jedno mjesto. Ne treba u Skyway staviti kompletnu imovinu. Nemojte prodati kuću, garažu, auto, ženu i nemojte sve staviti u ili muža, nemojte sve staviti u Skyway, nego stavite on, onaj iznos koji vam neće ugroziti egzistenciju gdje ne morate svaki tjedan pitati kad ćemo na burzu jer meni taj novac treba. Jel? Znači, zato i postoje investicije već od 15 dolara za najmanje ili 25 dolara mjesečno na 10 mjeseci. I je za one najveće 150, ako onaj koji ima milijun, on sjede u avion, ide u Minsk na dogovor, jer imamo i take koji su 2-3 milijuna investirali u ovaj projekt. Svako onaj koji želi, a moja je preporuka, za 10 dolara neka si naruči original certifikat, papir na to, lijepo to izgleda, vidjeli ste, vjetnamci, mislim da imam tu sliku, evo je, vjetnamci, koji e, svakome naručuju te certifikate i ovi u africi su sada to počeli jednostavno dobra je motivacija i na seminarima i sve tak da si to možete naručiti ali ono što je još važnije što vas apsolutno ništa ne košta uđite u vašem web uredu u moja ulaganja pa onda imate prvi meni odgore moji certifikati i ovdje imate izvadak iz registra samo kliknete na to i automatski vam sistem šalje na vašu e-mail adresu u PDF dokumentu. To je najvažniji dokument, pisani trag koji je na vašem kompjuteru, možete ga isprintati, sačuvati na USB stiku i na taj način imate dokaz da ste investirali. To je potpis sa Unitskom. To nema veze sa Skyway Capitalom. Skyway Capital je samo omogućio nama, da dođemo do tog dokumenta. Dakle, to je od matične kompanije, od GTI, od holdinga potvrda da ste vi, da vi imate toliko udjela i toliko dionica. A ovdje, kod mojih certifikata, za 10 dolara možete platiti, upisati adresu koju želite i poslati van. Do, baš smo računali, do 5 certifikata od jednom isplativije je, odnosno četiri pojedinačno, ako pet ili više naručujete, onda isplativije grupno. Jer ako idete grupno, plaćate 30 dolara za slanje uz praćenje, a 5 dolara po certifikatu. Idemo naprijed. Kompanija planira izaći van na jednu od svjetskih burzi. Da li će to biti Tokio, London, to sada ne znamo, ali što mislite ako to bude Dubaj? Ja nemam ništa protiv, a nije, nije e, 100% da neće kompanije izaći na burzu u Dubaju, jer znamo da Dubaj planira preuzeti, preoteti da se bolje izrazim, sve ono što se u Londonu događa u ekonomiji, Dubaj to želi preuzeti. Osim toga, Emirati idu i na veliki turizam, isto tako idu na biznis i evo, sljedeće godine taj Expo Sajam gdje će 25 miliona ljudi posjetiti, to je isto jedna jako velika stvar. Oni su se orijentirali na to zato što znaju za 25 godina da više neće moći živjeti odnosno imati toliko nafte. A i sama privreda ide na obnovljive izvore energije i sada je jako, jako velika borba, ali vidite da automobilska industrija je svaki veliki ozbiljni proizvođač već investirao od milijarde pa na više eura ili dolara u razvoj električnih automobila. Još se tu i malo i hibridi ali ide se na električna vozila. Naravno, Skyway kreće sa električnim vozilima i ima jednu višu razinu sigurnosti. E, to smo rekli 20% neto dobiti kompanije od 2021. su nam to već napomenuli da ćemo znači moći e, imati. Često me ljudi pitaju kako ćemo na burzu da li ću ja morati putovati u Tokio ili u London, kako ću ja moći kupiti još dionica. Na burzi će startna cijena biti 1 dolar, to je tako određeno. Ja ne vjerujem da će to mijenjati, jer sve je tako pripremljeno već godinama. I sada su Maslov je pričao na prošlom webinaru da je već pripremljeno sve za burzu, i neće biti nikakvih većih poteškoća da se samo izađe van. Naravno da Skyway treba potvrditi sve ono što jedna burza traži. Jer znate da veliki investitori ne ulažu u start-up. Banke ne ulažu, ne daju kredite. To su njima vrlo visoki rizični. Normalno, pa ako bi mi imali nekoliko desetaka ili stotina milijuna dolara, da ne bi se igrali sa time. A kada kompanija izađe na burzu, onda je dokazala, pokazala da sve radi po PS-u, što bi mi rekli, i da sve funkcionira, znači da je stala na noge, zarađuje, izlazi van, i ako je to neka nova tehnologija, nešto novo što je zanimljivo investitorima, onda fondovi koji nadziru, koji e, gledaju tu burzu, znači investitor daje novac fondu na upravljanje i fond odlučuje njihovi najveći financijski stručnjaci u koje projekte će se investirati. Naravno, postoje tu i oni gdje se trejda, znači danas kupi, sutra proda ili danas kupi za pola sata proda. Ali veći dio novca ide u takve investicije koje će se dalje razvijati. I ako jedan fond investira 100 milijuna dolara u Skyway, možda prvi dan, pa nije, nije nemoguće da prvi dan već bude umjesto 1 dolar, dolar i 20 ili dolar i pol. Jel? I to je razlog više zašto će Skyway gledati da sa što više projekata izađe, da bude primamljiv velikim investitorima. A opet sa druge strane, da nama koji smo mali investitori, ne želimo prodati. Što se događa ako je mala prodaja, velika potražnja i to diže cijenu na, na burzi. I opet smo mi koji smo vlasnici dionica na, na dobrom putu da si podignemo imovinu. Kako će se prodavati? Ne, ne znam sada tu tehniku, mislim da oni oni nisu odlučili. Ali je sasvim izvjesno da će biti mogućnost u našem back mi mislim da to neće biti direktan kontakt sa traderima. Da se izbjegne to mešetarenje, ali naravno svako može imati svog brokera ili tradera kojemu će dati nalog direktno da se to prode. Ali ako zadržite upravljanje preko Skype kapitala, onda ćete tamo imati dva dugmeta i iznos. Da želite sell, znači želite prodati, upišete ne znam, 22.580 dionica i onda će vam broker napraviti nalog, prodati, morat ćete imati tamo bankovni račun i on će vam kada proda, uzme sebi proviziju, jel, lijepu proviziju, nijedan broker to ne radi, bez provizije i vama staviti na bankovni račun. I pošto danas to brzo ide, ja mislim da će to biti između dan i pet dana, ćete vi imati taj novac na računu. Isto tako ako želite imati baj, morat ćete poslati novac na određeni račun i onda sa tim sredstvima broker vama kupuje nove dionice po 1 dolar, 2 dolara, već koliko bude cijena, jel? Znači, na taj način će to funkcionirati. Naravno da ćemo i mi biti tu i pratit ćemo razvoj događaja, gledat ćemo na koji način se to radi, napravit ćemo konferenciju, Skyway će nam pomagati, tako da i za one koji ne koriste kompitere, da, pošto smo već uključili neke ljude, da možemo pomoći ljudima na koji način će se to dalje razvijati. Evo ovo već znamo da je Skyway tehnologija odobrena od strane Ministarstva prometa Ruske federacije, dakle legalizirano, uvršteno u zakonik kao novi oblik prijevoza. I to, to naravno u svaku zemlju gdje će se Skyway raditi. Sada jedan univerzitet iz grada Djur, u Mađarskoj, radi dozvolu i certifikate, već su tri puta bili u Minsku i rade se dozvole za gradnju, znači sve toliko je puno posla od trećeg mjeseca ove godine, oni to već pripremaju. Oni imaju certifikat da za cijelu Europu mogu napraviti dozvole, a svaka zemlja koja želi uvesti, na primjer ako Hrvatska želi u Zagrebu graditi jedan projekt, ona će dobiti te certifikate od univerziteta ili će im to Skyway poslati i onda se to mora odobriti u, ja sad ne znam koliko od nas to radi, možda ovaj Ruđer Bošković, na primjer, u Zagrebu, i onda on izdaje te dozvole i onda se može ići krenuti u projektiranje i izgradnju. Na taj način to funkcionira i zato u Europi još nemamo teh, tih dozvola. U Emiratima su to uspjeli napraviti i zato se tamo sada već i u Šarđi izgradilo. Vidjeli ste, a evo ja ću, imam i slike i nove slike da e, vidimo kako se to razvija. Da bi oni ovu tehnologiju uopće i razvili i stavili sa papira u stvarnosti ili u zbilju, oni su u Marini Gorka e, započeli sa izgradnjom 36 hektara, u 2015. godini, znači tada su imali već toliko novaca da otkupe i da probaju e, početi raditi sa ovom tehnologijom. I mi kada smo već 2017. išli tamo, 2016 nismo, tada je bio samo jedan šator i bilo je možda 500 ljudi. Ali u 2017. mislim da je bilo oko 3.500. 2018. 5. i sada 2019. pol tisuća ljudi, to su sve investitori iz ne znam 30, 40 zemalja širom svijeta su došli vidjeti ovu tehnologiju i imalo se šta vidjeti, svi oni koji su bili sa nama u ekipi tamo bili su zadovoljni, mi smo mogli vidjeti uživo brzi Unibus kako ide, 20 na sat, nije išao još 500 i 17.8. smo evo posjetili šest tipova kolosjeka su izgradili. I tu smo onda imali priliku ne samo vidjeti, čuti kako to izgleda, nego i sjesti u ovo vozila, isprobati, voziti se i na taj način smo na svojoj koži, što bi se reklo, osjetili kako to sve funkcionira. Evo dakle, to su skyway vozila, već smo i te slike svi vidjeli. Unutrašnjost je moderno napravljena, nije, nije e, sramota pojaviti se na bilo kojem od svjetskih sajmova, čak što više, ako niste znali, da je u 2016. i u 2018. u Berlinu, svake druge godine se održava Inotransajam. Evo, već smo sada dobili novine koji smo bili tamo, pisane novine, pošto nam je došlo. Inotrans je počeo objavljivati za sljedeću godinu, 9. mjesecu, da ponovo posjetimo i da opet vidimo, ne znam da li će Skyve ići na Inutrans, to ćemo, ja vjerujem da hoće jer je to najveći sajam željeznica, a e, možda će biti samo neka vozila izložena, ali u Dubaju u desetom mjesecu, 7.10. će svakako biti na ekspu. Evo tako smo mogli vidjeti Univind u akciji pa smo se vozili sa ovim Juni Karom sa šest sjedala, to je već rađeno za ministarstvo transporta Dubaja, pa smo pogledali ovo za poljoprivredu, za vožnju radnika. Uglavnom sva vozila osim Juni Konta su bila izložena i bili su u funkciji. Znamo da je Skyway u Minsku izgradio jednu maloserijsku proizvodnju, a upravo u devetom mjesecu ove godine je povijesno otvorena prva hala tisuću i nešto kvadrata za serijsku proizvodnju Unibajka i i Unikara koji se sada već proizvode za potrebe u Dubaija. A ovih dana je nam je predstavljena nova proizvodna hala gdje će isto još raditi neke novosti, nemam točan podatak što će raditi, ali dosta velika hala, koliko vidimo ovako, po izgledu to mora biti preko 2000 kvadrata. Znači sada već u tri velike hale imamo u Minsku, a planirana je proizvodnja u skorijoj budućnosti, to već možda sljedeće godine u Dubaju, odnosno u Šarđi, i u Slovačkoj, ali to još nemamo datum. Evo, to su neki detalji iz maloserijske proizvodnje. Naš Unibike pa Unibus koji ćemo vidjeti uskoro u akciji. Sada se najavilo, najavila gradnja ovih 25 km trase u Šarđi i tu će se onda testirati taj Unibus i znamo da se u Abu Dhabiju nakon godinu dana raznih prikupljanja dozvola počelo pripremati za gradnju novi 60 km, ali to će trajati negdje oko pol godine i to će ići malo brže do 1000 km na sat. Ne znam koje vozilo će tamo ići, ali to je ova nova tehnologija razni oblici stanica, da se ne ponavljamo, većina ste već tu naši suradnici, tako da ste vidjeli ove slike. Evo, nadamo se da će taj projekt u Moskvi isto biti uskoro objavljen. Znači, sad nam, nam je jasno zašto nije tako da dođe neko, kaže ja želim projekt, ajmo potpisati, napravimo projekt, isprojektiramo ga za par mjeseci, idemo u gradnju. Znači, ona birokratija, papirologija, što koči, to, to traje malo duže. Meni se posebno sviđa ova stanica koja pokazuje i vizualno da nema puno ljudi. Zašto? Zato što nije cilj Skyway-a da ljudi čekaju na stanicama ili kao na aerodromima za sljedeći ukrcaj između pola sata kad morate letiti i ne znate da li ćete pogoditi onaj gate gdje se izlazi van, ili kad smo mi putovali pa u Varšavi čekali 5 sati, a koji su dolazili nazad, kad smo jedno misli, mislim u Rigu, oni su sedam sati čekali u Varšavi. Znači, svrha je da putnik dođe ovdje u vrijeme kada mu ide i da sjedne unutra i da nema čekanja. Zato stanice neće biti nikada prenapućene i neće biti dugih čekanja. A po frekvenciji naručbe i kupnje karata će se znati onda koliko vozila treba. Jer tu je šest putnika i on već odlazi, tako da nije nikakav problem. Rekli smo na 18 svjetskih izložbi, znači dva put Inotrans Berlin, Minsk, Moskva, Vijetnam, Indonezija, Australija, Indija, Dubaji i mislim da su i u Izraelu bili jednom na izložbi, tako da su se pojavljivali na najvećim svjetskim izložbama, a to je otvorilo oči mnogim i investitorima, koji su investirali na primjer u 11. fazu, pa smo tako sa 10. u 12. skočili, a isto tako u projekte koji su Arapi najviše investirali i rekli su da, da, nama se to sviđa i vama je to u Bjelorusi super, doći ćemo vidjeti, za dva tjedna su bili, potpisali su memorandum o razumijevanju i odmah ugovor Evo vam zemljište u šarđi, napravite to ako je plus 60 vjetar sol u zraku zajedno sa pjeskom, to je i veliki problem, zato oni nemaju željeznica tamo. I ako to sve funkcionira, onda ćemo vam dati 50 milijardi i 15-20 projekata možete izgraditi. Evo lunicki je pokazao da se u šarđi može graditi. Sada je već odrađeno testiranje. Normalno da se planira sa solarnim elektranama, vjetroelektrane i u Šarđi se sada već gradi. 31.3. smo bili tamo, tada su bili temelji, tu i tamo neka zgrada je počela izlaziti iz zemlje i onda smo saznali nakon toga da temelje u pjesku je najteže napraviti i da to traje duže nego kasnije izgradnja tako da su dugo trajali ti radovi ali je e, otvorena znači i sada su to u, u ovaj e, vladar šarđe bio u posjeti i vidio kako to sve funkcionira i obavljeni su prvi Prve testne vožnje mogli smo vidjeti prije webinara i na videu, na koji način to funkcionira. A ovakav jedan Unicar bi ja rado sebi jedan prisvojio. I čim bude to u blizini izgrađeno, sa ovim se da putovati i bez ikakvih problema. Sjednete u njega, date koordinate i gdje želite da otputujete. I normalno možete uživati u vožnji. To će biti jedno vrlo luksuzno poslovno vozilo. Sa naj, eh, najsigurnije <kuh> najsigurnije eh, putovanje eh, koje trenutno eh, ljudska populacija može imati. A to nije mala stvar jer kada se ulazi na jedno, jedno tako tržište, danas znate da prije ljudi nisu toliko putovali jesu prije iz pješice i sa konjima i kočijama sada se to putuje autima, avionima, vlakovima, brodovima a ovo je jedan novi segment, novi zračni put sigurnost je na najvišoj mogućoj razini a brzina se mjeri do 2000 km može konkurirati i avionskom prometu a to nije mala stvar. Naravno da se mnogima to ne sviđa, tako da i mi imamo konkurenciju, ali ako se jednom šejku sviđa, njemu ne može niko doći, tamo nema oporbe koji će glasati protiv, ako on potpiše, onda se to ide graditi i nema čekanja, tako da je šeik zadovoljan. Ovdje sa Junickim je najavio četiri nova projekta da će odobriti u šarđi, tako da ćemo imati mogućnost onda i tamo vidjeti. Mi imamo isto ovoga našega nogometaša koji je otišao od dva mjeseca trenirati tamo sa obitelji, tako da ćemo dobiti svježe slike iz šarđe. A ja se nadam da ćemo se mi u 28.11.2020. kad budemo u Dubaju provozati sa Unicarom u centru Dubaja. Evo, 29.11 je ministar gospodarstva mirata izjavio kako je Alman šori posjetio šarđu istraživački park. Atila je to objavio prije neki sat vremena. Ja sam htio da to bude za nekoliko minuta u 20.55, ali on me preduhitrio. I to je tamo objavljeno na instagramu, tako da možete vidjeti znači službeno da ovdje ne mogu kopirati, ali imate u našoj Facebook grupi link direktno na Instagramu, tako da možete to vidjeti. Hvala Vesna, tako je da gradi i očekuje se izgradnja. Junicki je rekao da je to prilika života. Mi smo sada u Dubaju, to ne, ne postoji bolje mjesto trenutno na svijetu da se pokažemo, jer sljedeće godine od 7.10. pa tamo negdje do 3. mjeseca 6 mjeseci će najmanje 25 milijuna ljudi. Znači cijeli svjetski biznis, većina država će se tamo predstavljati. Znam da je Slovenija i Hrvatska će imati svoj štand, nešto će predstavljati. Vjerojatno i druge ove naše zemlje gdje radimo i svi će biti tamo i svi će moći vidjeti na sajmu tehnologiju, naš štand obično treba tri dana za obilazak tako velikog ekspo, centra mi ćemo imati jedan dan i za taj jedan dan ćemo obići ono što je nama zanimljivo ali oni koji odu kao turisti i poslovni ljudi, oni će ići i kao praćenje špioniranje konkurencije ali isto tako i i sa zanimanjem će vidjeti. će gledati znači ove tehnologije. <clears throat> Ovo je sa stranice ministarstva transporta gdje su objavili da je sklopljen ugovor memorandum sa Skywayem. Rade se ovi projekti eko kuće to će doći u drugoj fazi isto u Abu Dhabiju. I treba znati da je SkyWay jedina kompanija na svijetu koja može izgraditi ovakve zgrade i povezati. Znači, drugi mogu graditi, ali nemaju ovu tehnologiju povezivanja, i oni moraju koristiti ili tunele, ili brodove, i to, to je za, zato i nije toliko jako izgrađeno, ali ako ovaj napravi jedan projekt sa ovim e, Unicarom povezivanje, Onda će im to biti svakako interesantno. A za 3 do 5 godina nemojte se iznenaditi ako odete u Abu Dhabi i Dubai i vidite ovake zgrade, gradove jer tamo ima malo mjesta, a oni žele privući ne samo turiste, ne samo biznismene da imaju tamo svoje kompanije, nego da i bogati ljudi već milijunaši, milijarderi da žive u takvom, takvim gradovima. Tako da će i to biti senzacija i bit će in ljudima koji budu imali stan, kuću, a znamo da će neko posjedovati i tu zgradu neko od tih šejka koji će njima iznajmljivati ili prodati te stanove. Tako da se razvije stvarno jedan ogroman biznis. Dubai treba vidjeti, Abu Dhabi, i mi smo odlučili da Idemo, tako smo organizirali. Krajem ovog mjeseca ćemo imati detalje o svemu, a osim o avionu, a u prvom mjesecu iduće godine ćemo dobiti i detalje za avion, ali evo imamo zato i slajdove. Ovdje možemo vidjeti samo buduće projekte u emiratima, pa u raznim zemljama poput Perua, Indonezije, Vijetnama, Brazil gdje se to Estonija, jel, Europi, moguće brzo i Švicarska, tako da će biti svega. Vladar Dubaja, Sheikh Rashid, Mohamed bin Rashid Al Maktoum, ima dugačko ime, bolje su nazvali, nazva, ne znam, zdravko, lakše bi to rekli, ali evo, pročitat ćemo pa znamo kak se zove. Njegovo lice, lice njegovog sina je... Svugdje u svakom hotelu, na svakom nadvožnjaku, u svakom shopping centru. Tako da nemate osobe. Pa čak i turisti koji jednom dođu upoznaju ga. Znači, 15 km 21 stanica što je Vesna ovdje napisala. Ovo sada se počinje graditi ozbiljno, centar Dubaja. I mi smo odlučili da odemo. Na evo na Twitteru je to objavljeno. <hlaska> I da vidimo na kako to izgleda. Budimpešta, Zagreb, Beograd će biti izravne linije za Dubaj. Imaćemo nekoliko vodiča i bit ćemo jedan dan u Dubaju, jedan dan ćemo prenoćiti tamo u nekom hotelu. Posjetit ćemo Šarđu, posjetit ćemo centar grada gdje ćemo se provozati sa ovim vozilima, Dubai Mall, ako neko želi Burč Kalifu za 50 eura da se popne slika malo. Uglavnom dva dana ćemo provesti u Dubaju i onda idemo na jedan lagani odmor. Ići ćemo... E, super, hvala, vidiš, imamo doušnike svugdje. <laughs> I onda idemo u Oman, u Muskat. I jedan dan krstarenje, malo ćemo se družiti na brodu. Biće teško jer ima puno džakuzija, biće lijepo vrijeme, 25-30 stupnjeva. Onda devet restorana, gdje sam bio na jednom takvom brodu, sedam dana i proletilo je kao sedam sati, nisam ni primijetio. Mislio sam da mi sad žuri i tako ćemo otići u Dohu Katar, Abu Dhabi dva dana vidjeti. Abu Dhabi bi isto prekrasan grad, nisam bio još i stvarno ga treba posjetiti. Vratit se u Dubaji, onaj tko želi može ostati još obići ako želi Expo, ali ja mislim jedan dan da će nam biti dosta. I pravac avion nazad i kad svi dođemo sretno kući, onda ćemo razmjenjivati dojmove sa ostatkom ekipe koji nisu mogli biti sa nama. Ali evo imamo godinu dana, cijena od 1000 eura za ovo putovanje mislim da vrijedi. Onaj koji nema vrijedi malo Stisnuti rukave, podići se sa stolice ili jednostavno podići telefon ili pisati malo po internetu, uključiti par ljudi, zaraditi proviziju. Ja znam da neki u back office -u već sada imaju proviziju jer su počeli skupljati za to putovanje. I, a i, bit će i nagradnih e, igara koji će moći osvojiti tako jedno putovanje, tako da ćete i o tome biti obavješteni. Uglavnom datum je određen, mi ćemo 26. ili 27. 11. putovati. Računajte sve u svemu 9. 10 dana da ćete biti odsutni psa, mačku i da se znate pobrinuti o tome. Ili kanarinca ili ribice, već ko šta ima. Mi imamo jednu mačku, ali neće biti problem. Naučila je ostati par dana sama kod kuće. Evo, malo šale, ali stvarno će to biti jedan doživljaj. Bili smo svugdje u velikim gradovima širom svijeta, ali Dubai treba vidjeti. To je jedno posebno iskustvo. Onaj ko je bio zna o čemu pričam, onaj ko nije bio još ne zna, ali kad bude bio sa nama, onda će znati, aha, zato je on sa takvim oduševljenjem to govorio. Evo, to je naš plan. Znači, evo ga ta Burj Khalifa, tu je Dubai Mall, on je trenutno najveći shopping centar na svijetu. Imate svega i svačega, ako idete nakit, barem 35 trgovina, ako idete kožnu galanteriju, barem 20 trgovina, ako hoćete restorane, mislim da ima apsolutno svaki restoran, svaki internacionalni, ako hoćete se otići skijati uplatite 50 eura pa se skijate ili sankate, dakle sve imate u Dubai molu. Burj Khalifa je najviše zgrada na svijetu, 828 metara. Pripremaju tajnosti, čuo sam još jednu zgradu, jer će možda neki drugi grad početi graditi veću, a Dubaj mora imati najvišu zgradu. I ovo jezerce ovdje ima jako lijepi vodoskok, a Burj lifa svaki 15 minuta palice, se svjetla glazba i stvarno se isplati vidjeti. Jumeira centra, to je neki možda tih 15 km tu u centru grada će, da će biti povezano i tu ćemo se onda ići na to i naravno provozati. E, bit Biće je lijepo vidjeti ovaj most koji ne gradi Skyway, znači biciklistički i pješački most koji će biti neka senzacija, a to će isto biti stvarno e, lijepo vidjeti. Znači, bit ćemo tamo, organizirat ćemo da se i to vidi. Kako investirati u Skyway? Rekli smo besplatna registracija, neko vam treba poslati link i tu možete onda nakon verifikacije trebate si staviti osobnu, onaj koji nema adresu na osobnoj ličnoj karti, putovnici, pasošu, treba staviti jedan račun od režija i obično u jednom danu ili nekoliko sati ako je radni dan vam verificiraju račun i onda možete izabrati pakete u 13. fazi. Znači od 15 dolara jednokratno 25 dolara mjesečno pa sve do 150 tisuća zavisi od vaše mogućnosti, želje i e, sami odlučujete znači koliko. Uvijek je tu ugovor, možete pročitati što vam se nudi. Na ugovoru piše da vi posuđujete novac za ovu tehnologiju, a kada kompanija izađe na burzu, u znak zahvalnosti vam se to pretvara u dionice. I onda raspolažete sa pravim dionicama. Još imamo tri dana, mislim da je sada 4 sata, do promjene faze. I onda idemo fazu 14.1 i onda se mijenja faza i otprilike 5 do 10% već imate veću vrijednost, a oni koji budu kupovali u 14. fazi za isti novac će toliko manji broj dionica dobiti. Ovo što smo objavili danas još uvijek vrijedi. Bilo je pitanja i u suportu su odgovarali, po meni pogrešno. Rekli su da vrijedi samo za jedan paket. Znači, onaj ko se registrira danas... Ima jedan brojčanik 7 dana. Sve pakete što kupi u ti 7 dana ili počne otplaćivati i plati ih na vrijeme, dobit će 10% bonusa. Ja mislim da to nisu promijenili, jer do ovih dana se dobivalo za svaki paket. Sutra ćemo dobiti službeni odgovor. Ja sam postavio pitanje odgovornom, nije još vidio na skype -u a e, objavit ću samo napomenu da li je točno, da je za sve pakete ili samo za jedan, i e, ali to vrijedi od 27.4.2018. ide ova akcija, jer piše da je za sve pakete, znači uzmete jedan, dva, tri paketa. Probali smo sa Inotrans paketima, na sve Inotrans pakete se dobilo 10%, to je bilo prije dva mjeseca, mislim da nije ni dva mjeseca, tako da je to tako bilo. Evo, onima kojima treba ova informacija. Nažalost, Andreja ima krivu informaciju, naš support. Ona je provjerila, dobila je krivu informaciju, sutra će provjeriti, znači i oni. Možda će i ona samo objaviti. Onda, što se tiče tokena, najvažnija informacija od 1.7.2020. će Korisnici Skyvea moći djelomično otpisati svoje tokene i razmjenjivati na posebnim burzim burzama, znači kripto burzama. To znači da ako neko promijeni u dionice u token, moći će doći do gotovog novca. Sa tokenima će se krenuti, znači iduće godine kada se planira investiranje u određene ciljane projekte, vlastite ciljane projekte koje ćemo mi sami financirati jer planiramo imati kako je Junicki najavio, preko 100 vlastitih projekata u za deset godina i zapošljavati 100.000 ljudi u kompaniji. Tako da će i to biti odlična stvar. Onima kojima se savjetovao da ne mijenjaju dionice u tokene evo ispostavilo se. Iako nisam znao, nisu nam rekli ispostavilo se da nije dobra opcija bila, tako da dobro da nismo mijenjali. Ja sam jedan paket zamijenio za probu, nema veze, ali 100.000 dionica dobio sam 2000 tokena i to je 200 dolara. mislim da 100.000 dionica ne vrijedi 200 dolara jer 2000 tokena ćemo od 1. srpnja iduće godine za 200 dolara moći kupiti. Tako da, drago mi je da evo, nisam tu pogriješio. E, što reći na samom kraju, da je 20 sati 53 minute i rekli su da... <laughs> Mirjana je stvarno jedna posebna, jako, jako draga ženica, mlada dama, i treba pitati, kada bi mogli izađem u... E, kad bi izašli na burzu u pravosu, onda bi svi mogli, pa čak i oni koji su 250 dolara investirali, mogli bi ići u Dubaj sad novcem. Slažem se potpuno. Ako, ako firma ako Skyway bude izašao na burzu, ja ću to saznat i ja ću vam to reći, napisat ćemo, oglasit ćemo na sva zvona. E, šalu na stranu, da e, dočekat ćemo to i vjerujte mi da i oni koji su najnestrpljiviji, kojima stvarno treba, Evo neki da me kontaktirao jedan partner iz Makedonije, njemu treba supruga operaciju, stvarno ima, ima razloga, ali izdržat ćemo još tih godinu, dvije, tri, izađe na burzu, svi ćemo biti zadovoljni. Najbitnije je da bude cijena iznad 1 dolar, to je najbitnije, pa radije čekali još tri godine nego da sada kompanija izađe normalno, nisu oni ludi. Znaju da je to tako, da treba i da ne pada ispod, naravno, to je, to je najvažnije. Znači stabilnost. Ako e, neki investitor koji ima viška novaca i ne zanima ga dobiti i ne želi držati novac u banci, mislim na milijune, onda će on vidjeti, aha, ovo je stabilna, dolar, dolar 10, dolar 20 i, i to je jako dobra stvar. Onda će investirati tu, automatski s time i povećava znači, i svoje prihode daje jednu sigurnost i drugim investitorima i, i, to, je, to je super sad. Zato je kompanija tako i odlučila da će ići, da ima što više tih projekata. Gledajte, ako ovi sa na 60 milijardi koje Junitski bude potpisao iduće godine, a najavio je, imate to u službenim njegovim vijestima, na Hrvatskoj imamo prevedeno, to će biti 15 projekata. I u 2021. nek bude još toliko, to je 30 projekata. Pa sa 30 projekata moraju frštati iskreno na, na burzi. Ta, sa takvim sa takvom, uh, sa takim projektom takva kompanija kada izađe van, pa normalno da će to biti stvarno fantastično. Ovo je ipak nova tehnologija i mora se puno graditi. Znači nije samo da prodaju licencu kao što rade neke druge kompanije, njima je to lakše. Ali te kompanije zato i puno manje, 10-12 puta manje, a mi smo 400 i mislim 80 miliona dolara se ukupno trebalo skupiti za ovu tehnologiju. Treba platiti ove radnike, treba sve to da, da to funkcionira, ali kada se to počne graditi i počnu se ljudi voziti i neka onda prepozna ovu mogućnost i Australija i Vjetnam i Indija koji čekaju, naravno i europske zemlje, i kod nas u našim zemljama ima interesa od Makedonije, Srbije, Mađarske, Slovenije, Hrvatske, sve, Italije. Svi čekaju sada Dubaj. A mi smo na dobrom mjestu, najboljem mjestu, da se prikažemo, da dokažemo da ova tehnologija funkcionira. I u hladnoj Bjelorusiji i u vrućem Dubaju. I ja uvijek još vjerujem da je ovo najbolja investicija za sve nas, i e, dobro je da smo dobili takvu priliku da smo mogli tu investirati. Ukoliko poslova smo investirali, a jednostavno su poslovi nestali. Pa samo kad pogledamo gdje su naši suradnici investirali zadnje 3,5 godine, mogu na prste, ne mogu, moram na noge i na ruke sve prste nabrojati, 20 kompanija gdje ste investirali od 100 do 60 tisuća dolara, a te kompanije je Skyway sahranio, Skyway je tu, dalje napreduje, a tamo obećanja i web stranice više nema. Znači, samo je to dokaz da se nalazimo u stvarnoj dobroj kompaniji i realno, ja sam uvijek to govorio, znači o realan projekt, stvarni, zato sam išao u Berlin, Rigu, Moskvu, e, Minsk, poveli smo ljude, i vidjeli smo da je to stvarno. Zato idemo i u Dubaju i zato smo i tamo išli. Tako da to nema, to je kraj priče, to je to, je to i idemo dalje. 20 sati 58 minuta, sigurno sam opet rekao 3-4 tisuće riječi i ja vam se zahvaljujem što ste imali strpljenja opet me slušati i radujem se da se ponovo vidimo na kompjuteru gledam. Da, ali nekad da ja završim prije 21 sat. Eto, pozdravljamo sve od Makedonije, Srbije, Mađarske, preko Hrvatske, Slovenije i ko zna gdje nas sve slušate. Ekipa ste za pet i radujem se da ćemo se uskoro i vidjeti. Hvala lijepo i laku noću.